pokušavalo da spasimo sve svinje na ovom području na kojem je moguće. No isto tako treba reći, bez namjere da ikoga prozivam, da je skoro 90% do sada utvrđenim slučajima na području 80% Drenovci, a kad se tome doda Gunja, to je 90%. I to je jako zaraženo područje. Mi moramo spasiti i Vukovarsko-srijemsku županiju i Osječko-baranjsku županiju. Mi to moramo suzbiti, proizvođačima ćemo pomoći, imat ćete od čega živjeti i to je prva poruka koju vam ovdje mogu nastavljena riječi predsjednika vlade potvrditi. Za taj novac ćemo moći kupiti ono pokvareno meso koje je 3 puta odmrznuto i zamrznuto. Ajmo sada vidite prvi program, pa ćemo onda vidjeti što ćemo raditi tamo na onih gospodarstvima na kojima se nalazi narednih 20 godina. Ja sam rekao da će biti po tržišnim cijenama, pa ćemo vidjeti kad će biti žalost. Ali neka je po tržišnim, ali nemamo šta kupiti jedno. Drugo, molim vas, nije mi odgovorno, niti je demantirano, niti je potvrđeno. Da li se vrši eutanazija na cijeloj županiji? Ne. Znači ovako, naredba glasi, naredba ponavlja zakon, da se ne smije držati svinje u kategorijama 0, 1 i 2. A mi smo 2. Isto tako plaćamo rekategorizaciju koji ima uvjete za 3, jer je to propis od 2009. Ministrice, samo malo. Ali 2019. zadnji put me neko posjete u to vilištu mome. Isto tako smo rekli da ćemo, ovisno o epidemiološkoj slici, svaki dan, ako treba, mijenjati naredbu. Znači, dok slučajevi izbijaju. Mi se nadamo da će prestati uskoro izbijati, ali neće izbijati ako ne budemo poštivali struku. Pa veterinari, mogu li nešto pitati? Neće prestati izbijati ako ne budemo poštivali struku. Evo, recite vi. Ja sam nešto spetao, prije 2 godine i 2 mjeseca Evropa je naložila da ima cjepivo protiv svinjske kuge. Zna se da ima, nema veze, zna se da ima. Dobro, pustite ga ne kaže, pa eto. Zašto se ne bi sada po domaćinstvima vadilo krv svinjama, jer ima kugu, ima potomanstvo? Ako nema, ćemo ubijati. Prijatelji mom su 250 komada ubili, jedno je bilo zaraženo. Ako ima 10 kuće dalje od mene, ja nemam. Nema smisla. Svaka svinja se može izliječiti, kao što ima lijek za sve, ima i za to. Lijek je prije 2 godine i 2 mjeseca, Evropa je naložila da se kupi taj lijek u suzbijanju svinjske kuge. Nema, ima ga. Ali vlada Republike Hrvatske je odbila taj lijek. Zašto? To je u cilju nekome da se mali seljak, mali poljoprivrednik uništi. Kad se korona mogla iskorijeniti, može i kuga. Mislim, evo, ja imam podatak, ko to mi zna da je pravi podatak. Ja samo pitam. Molim vas jednu stvar, ljudi. Nije ovo prva situacija gdje imamo nekakvu bolest i gdje imamo hrpetinu dezinformacije u eteru. Evo vam ministar znanosti. Jel se liječi afrička svinjska kuga? Ne. Ima li cjepivo? Ali kako vi znate da vas... Samo sekundu, čekajte malo. On je čovjek koji se bavi svinjskom. Kako se liječi u Austriji? Ne liječi se svinjska kuga, niti se cijepi, zabranjeno izričito liječenje. Kako se liječi u Belgiji? Isto. Ne liječi se ni u Belgiji, isto tako išlo. Ja ne znam odakle se vi to informirate. Mogu ja nalazite te izvore? Sjedite se. Nemojte ljudi podilaziti dezinformacijama. Čine vas nervozni, mislite da će neko od nas imati negativnu agendu prema hrvatskim poljoprivrednicima. Sa što je vam? Ali to činite je, upravo. Pa, to samo mogu ja sad reći. Zašto bi to radili? To činite upravo s time što smo mi svi druga kategorija. Jedino Todorić... Planski su nas napravili to. Znači, mi smo prvi ti na spisku. To su propisi koji vrijede za sve. Ali kako možete... Ministar, čekaj jedno pitanje, ja sam postavio. Kako mi možete uzeti svinju ako su mi zdravi? Ajme mi reći ja kako. Ja jedno postavio. Ajmo. Ali druga sam kategorija, znači prvi sam na spisku. A svi smo kategorija. Svi smo druga. Mi smo svi druga kategorija od 2019. To je lišta zatvorena, uredno. A ja bih ministar se samo molio jedno. U obitelji. Ako dida ima rak, jel cijelu obitelj pokoljenje treba pobiti da bi ta kuća ostala prazna da bi on dobio? Ili se taj čovjek izliječio, ostali dalje žive, privređuju, hrane svoju unuća da bi preživjeli. Pa šta ćete s nama napraviti? Zapitajte se samo. Od čega ćemo mi živjeti, naš unučad hraniti? Djeca su nezaposlena. Mislim, spominjala u eventualnim uginućima ili nešto da će ići po tržišnim cijenama. Ja samo molim da to ne bude po tisupu.
jer to je često puta 20-30 pa i više posto na našu štetu, jer mi nemamo te cijene proizvođačke i cijenu koštanja kao što imaju u TISUP sustavu. Mogu ja. Ali niste mi odgovorili zašto će naše svinje, ako nisu zaraste, a druga smo kategorija, zašto one se moraju? A nemojte dozvoliti da nam pobiju ako su zdrave. Evo, niste mi to odgovorili, čekam odgovor. Dobro, znači kategorija 2 govori da se ne poštuju biosigurnosni uvjeti. Mi ovdje govorimo o području koja je zona zaštite, znači to je ovaj najuži 3 km, i imamo zonu nadziranja koja je cijela Vukovarsko-srijemska županija. Dodatno smo svima rekli, ako vam je kategorizacija iz 2019. Jeste, godine... Jeste, zadnja to je bila. Da ste vi od tada nešto i unaprijedili bio. Pa to li li šta popravili? Da ste unaprijedili. Legalno, to li li šta? Pa šta je to? Zato smo u dogovoru s Hrvatskom veterinarskom komorom uspostavili isto tako uz dodatne timove i pregled, omogućili preglede ovih dana i platit ćemo svima rekategorizaciju. Dakle, to se isto radi sad u ovim okolnostima izvanredno.